jesen je doba zrelosti. Gubi ovom cvijeća, dobijem u plodovima. A onda s ovog godina ima moje generacije dosta. Ne moramo čekat proljeće da se zagubimo. Možemo to i u jesen. Život je kratak, ljudi. Volimo se. Druga naša pjesma je Moj Bagreme. Moj Bagreme je bosanska narodna pjesma. Bosanske narodne pjesme su nešto posebno. Vrhunski tekst plus izvođač i orkestar daju poseban čar za slušanje. Ona liječi naše tijelo i naš duh u doslovnom smislu. Vi ćete je čuti u izvođenju našeg soliste Nenade Stališića. Izvolite.